Dragi učenici, dobrodošli na i nastavu. Tema našeg današnjeg sata su počeci hrvatske pismenosti u sklopu teme Moja zemlja. Ja sam Ivančica Šebalj, profesorica Hrvatskoga jezika. Što nas očekuje na današnjemu satu? Danas ćemo upoznati pojmove trojezičnosti i tropismenosti istraživat ćemo tekstualni predložak prema smjernicama, čitati i pisati bilješke, te predstaviti rezultate. Napisat ćemo na glagoljici svoje ime. Prepisat ćemo na latinici mudru misao o važnosti jezika i pisma, koja će biti napisana na glagoljici. Za praćenje video lekcije pripremite bilježnicu i pribor za pisanje te bojice u bilo kojem trenutku, video lekciju možete zaustaviti ili vratiti na početak. Koje pojmove povezujete s riječju jezik, a koje s riječju pismo? Nudimo vam gramatika ili slovnica, slova, značenje, riječi, pravopis, simboli razvrstajte ove pojmove u dva stupca. Jedan neka bude naslovljen jezik, a drugi pismo. Razmislite i zapišite. Ukoliko ste pojmove dobro razvrstali, u prvom stupcu pod pojmom jezik pisat će riječi značenje gramatika ili slovnica uz pojam pismo vežu se slova simboli i pravopis ako nešto od ovoga niste ovako zapisali ili vam nešto nedostaje sada je vrijeme da to ispravite zaključimo što je to pismo Pismo su znakovi kojima se zapisuje jezik. Pokušajte prepoznati pisma kao što je ovo prvo pismo. Vjerujem da ga svi znate. Ovo je latinica. Ova slova vjerojatno ste naučili većinom i prije dolaska u prvi razred. Svakodnevno se koristimo latinicom. I ovo pismo vam je, vjerujem, prilično poznato. Često ova slova možete vidjeti na nekim reklamama ili možda na ukrasima korica knjiga ili čak na tetovažama kao ukrase na tijelu. Ovo je glagoljica. Ovo treće pismo vjerojatno vam se čini najmanje poznato. Međutim, ako pažljivo pogledate, primijetit ćete da i ovdje poznajete neka slova. Ovo je čirilica. A sada poslušajte tekst koji upravo govori o jezicima i pismima hrvatskoga jezika. Tri jezika, tri pisma Kada su se Hrvati doselili u današnju zemlju, bili su nepismeni i štovali su više bogova – govorili su staroslavenskim jezikom koji je preteča svih današnjih slavenskih jezika hrvatski, srpski, slovenski, makedonski, poljski, češki, slovački, bugarski, ruski, bjeloruski, ukrajinski. Prihvatili su kršćanstvo te se susreli s prvim pismom, latinicom. Budući da je latinski jezik bio službeni jezik u većini zemalja, hrvatski su knezovi državne ugovore pisali latinskim jezikom na latinici. Isto tako bilježena su i hrvatska imena u izgrađenim crkvama i samostanima. Tijekom povijesti jezik se mijenjao te postao hrvatski. U devetome stoljeću braća Čiril i Metod dolaze u Moravsku, danas dio Češke, i sa sobom donose novo pismo, glagoljicu. Sastavio ju je Čiril. Ovo pismo bilo je sastavljeno upravo za Slovene, kako bi mogli zapisivati riječi svojega jezika, jer latinica nije imala slova, odnosno znakove, za sve njihove glasove. Šireći kršćanstvo i pismenost, poučavali su svećenike, svoje učenike, te su oni odlazili u druge krajeve i prenosili baštinu svete braće. Čirilovi učenici potom sastavljaju novo pismo, koje mu daju ime po svojemu učitelju, Čirilica. Čirilica se među Hrvatima najviše koristila na jugu Hrvatske, ali i u Bosni i Hercegovini. U srednjem vijeku imala je poseban razvoj, te se naziva Hrvatskom ili Zapadnom Čirilicom, a naziva se još i bosančicom ili bosanicom. Sada vas molim da pročitate tekst još jednom. Međutim, ovoga puta vodite bilješke. Zapišite, izdvojite iz teksta ono što je važno, ono što treba upamtiti. Kao pomoć mogu vam poslužiti i sljedeća pitanja koji jezik i koje pismo su imali slaveni? Koje je prvo hrvatsko pismo? Kojim su pismom i jezikom zapisani prvi dokumenti? Tko je i kada sastavio glagoljicu? Tko je sastavio čirilicu? Koji su nazivi za čirilicu kojom su se služili Hrvati? gdje se koristila bosančica. Sada se vratite na tekst i služeći s ovim pitanjima zapišite bilješke. Ako ste pažljivo pisali bilješke, dobili ste ovakav uradak sličan ovome koji slijedi. Ne zaboravite zapisati naslov. Tri jezika, tri pisma. Slaveni, staroslavenski jezik, nisu imali svoje pismo. Prvo slavensko pismo je latinica. Prvi hrvatski dokumenti i zapisi su bili na latinskom jeziku i latinicom. Jezik se mijenja u hrvatski. U 9. stoljeću čirili metod sastavili su glagoljicu, poučavaju i šire kršćanstvo. Čirilovi učenici sastavljaju čirilicu. Bosančica, bosanica, hrvatska ili zapadna čirilica, uglavnom se koristila na jugu Hrvatske i u Bosni i Hercegovini. Ako primjećujete da nešto niste zapisali ili da ste možda netočno zapisali, sada je trenutak da to dopišete, odnosno ispravite. Napišite svoje ime na glagoljici, služeći se ovim predloškom. Ako vam je ime kratko, možete zapisati i prezime. Još jednom ćemo vidjeti koji su to bili jezici, a koja pisma kojima su se koristili Hrvati kroz povijest. Hrvati su koristili latinski, staroslavenski i hrvatski jezik, a zapisivali su ih latinicom, glagolicom i čirilicom. Razmislite o današnjim sadržajima učenja te ispunite tablicu. U prvi redak upišite tri informacije koje ste otprije znali. U drugi redak upišite dvije informacije koje ste danas saznali. A u treći redak upišite jednu informaciju o kojoj biste voljeli više doznati. Tu jednu informaciju u trećem upišite možete kasnije i istražiti i doista više o njoj doznati. Odaberite jedan od ponuđenih zadataka za samostalan rad. Prvi zadatak traži da pripremite trominutno izlaganje o naučenomu u današnjoj video lekciji, te se snimite u audio zapisu ili video zapisu. Spremite to u računalo, tablet ili mobitel, kako biste mogli brzo ponoviti. Drugi zadatak. Izradite kviz s 5 do 7 pitanja o današnjem sadržaju učenja, te ga podijelite sa svojim kolegama, da bi oni na taj način provjerili poznavanje gradiva. Treći zadatak, prepišite rečenicu sa sljedeće slike sljedećega slajda latinicom, koristeći se predloškom koji vam je pomogao napisati ime na glagoljici. Kao što sam rekla, ovdje vidite mudru misao o jeziku i o bogatstvu jezika napisanu na glagoljici. Vaš je zadatak da je prepišete na latinici koristeći se predloškom. dragi učenici šestih razreda, puno vam hvala na pažnji. Do nekog sljedećeg susreta u nekoj drugoj video lekciji želim vam svima doviđenja.